Toliko mi je drago da sve više i više roditelji djece iz spektra autizma postaju svjesni toga da odnosno tu vezu između njih i djeteta iz spektra neće i ne može nitko drugi izgraditi osim njih same i da zapravo ta veza se gradi kroz svakodnevna iskustva, svakodnevne interakcije. Ako ste baš jedan od roditelja koji zapinje u tome, koji se osjeća da nije povezano, da je diskonektirano i da je na rubu, dođete na moje radionice u Beogradu 16.11. Znači idući vikend. Družimo se gdje ću vam dati korisne alate kako se što više povezati sa svojim djetetom, voditi svoje dijete kroz život. Isto tako 17. organizirat ću za sve edukatore. Edukatori, vrlo ste važni, imate ključnu ulogu u djetetovom životu također. Dođite 17.11. ima još nešto slobodnih mjesta.